Znači ovo nam je Puffy. To je šar planinac. Štene još, doduše od 10 mjeseci, koje nam je došlo iz jednog azila. Jučer je došao i jučer me prilikom primopredaje pokušao ugristi 3 puta, minimalno. Danas, evo drugi dan, još uvijek ne idem u šetnju, naravno, jer težak je, baš je težak, mrcina je. Ali, eto, zbližili smo se malo. Kako to radimo, znači, kako jačam kontrolu nad njim, naravno uz pomoć hrane, najjači alat. Evo možete pogledati mali sažetak kako to izgleda, uskoro će cijeli video biti na mom YouTube kanalu. Pa eto, zapratite vi koji niste, vi koji jeste dajte nam podršku s jednim lajkom. Ćao. Sjedi. Bravo. Ajde mjesto. Doći. Ajde mjesto. Sjedi. Opa. Bravo lijepo. Bravo pa. Bravo. Ajmo, dođi. Idemo. Bravo pa. Pa, dođi. Dođi. Bravo. Ajde mjesto. Mjesto. Sjedi. Bravo.